Za iduće parlamentarne izbore očekuju nas nove izborne jedinice. Naime, Ustavni sud ustvrdio je da je na prošlim parlamentarnim izborima bilo prekomjernih odstupanja u broju birača u pojedinim izbornim jedinicama. Jednostavno rečeno, iza svakog saborskog mandata ne stoji jednak broj glasova. Dopušta se naime odstupanje od plus minus 5%, a na prošlim izborima razlika u broju glasova je bila čak do 30%. Prvi parlamentarni izbori u Hrvatskoj kao samostalnoj suverenoj državi održani su u kolovozu 1992. U odnosu na prve višestranačke demokratske izbore iz travnja 90. ovi su izbori donijeli mnoštvo noviteta. Glasovalo se za dvije liste po većinskom i razmjernom izbornom sustavu. Dok se u većinskom biralo određenog kandidata, u razmjernom su postojale zatvorene liste, o čijem sastavu su odlučivala stranačka vodstva. U većinskom sustavu Hrvatska je bila podijeljena u 60 izbornih jedinica, dok su u preostale 4 glasovali isključivo pripadnici manjina. U razmjernom je pak cijela zemlja bila jedna izborna jedinica u kojoj se biralo 60 zastupnika. Izbori za zastupnički dom u listopadu 95. bili su prijevremeni i po svom modelu slični onima iz 92. Birači koji nisu imali prebivalište u Republici Hrvatskoj birali su 12 zastupnika na temelju posebnih lista. U odnosu na prošle izbore, po većinskom sustavu Hrvatska se podijelila u 32 izborne jedinice, dok se po razmjernom, gdje je cijela zemlja bila jedna izborna jedinica, broj zastupnika sa 60 povećao na 80. Godinu dana prije ustavnog roka za održavanje parlamentarnih izbora, u Hrvatskoj se početkom 99. pristupilo promjenama tadašnjeg izbornog modela. Prihvaćen je razmjerni sustav koji je osigurao do sad najviši stupanj pravednosti u odnosu glasova birača i mandata svake stranke. Prvi parlamentarni izbori prema takvom modelu održani su u siječnju 2000. Hrvatska je podijeljena u 10 jednakih izbornih jedinica po 14 mandata, u kojima birači glasuju za jedno od predloženih zatvorenih lista s istaknutim nositeljima. Za birače koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj, novi model predvidio je 11. izbornu jedinicu, u kojoj broj mandata ovisi o prosječnom broju važećih glasova. Ovakav model koristio se i na izborima 2003. te na posljednjim parlamentarnim izborima 2007. Upravo na tim izborima Ustavni sud ustvrdio je prekomjerna odstupanja u broju birača u pojedinim jedinicama, odnosno nejednake težine biračkog glasa. Tako je u 4. izbornoj jedinici bilo oko 335.000 birača, dok je u 9. bilo gotovo 100.000 više ili nešto manje od 30%. Zakonom o izborima zastupnika za Hrvatski sabor dopušteno je pak odstupanje od 5%. Samim tim Ustavni sud zaključio je da bi na idućim parlamentarnim izborima međusobna odstupanja u broju birača mogla postati ustavno neprihvatljiva. Kako prekrojiti Hrvatsku, odnosno kako iskrojiti nove izborne jedinice, razgovaramo u nastavku emisije. Naši gosti su Dragutin Lesar, predsjednik Hrvatskih laburista, i profesor Ivan Koprić s Pravnog fakulteta, inače vanjski član saborskog odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Dobar dan. Dobrodošli. Gospodin Lesar, evo, kako je došlo do ovog nesrazmjera u broju birača u odnosu na mandate? Ja mislim da manjim dijelom migracijom stanovništva, najvećim dijelom da već u začetku postojeće izborne jedinice nisu zadovoljavali ovaj kriterij odstupanja ne više od plus minus 5%. Što nije bilo slučajno, nego je očito odraz političke volje onih koji su ju crtali i usvajali na kraju. Dobro, legitimno je da se uzimaju djelomično i politički kriteriji u iscrtavanju izbornih jedinica. No koji su ono, uz njih trebalo bi se voditi, profesore, i računa o nekakvim geografskim kriterijima, administrativnim granicama i tome slično? Pa to je već propisano sada. Dakle, trebalo bi se prilikom određivanja izbornih jedinica u najvećoj mogućoj mjeri poštivati granice županija, općina i gradova. To je jedan tip problema, ali drugi tip problema, odnosno jedno drugo pitanje koje se ovdje postavlja, je pitanje potrebe decentralizacije Hrvatske. Dakle, sadašnje su izborne jedinice skrojene u uvjetima ili sa namjerom da se osigura centralističko upravljanje zemljom. Pa onda sasvim svejedno kako dijelite prostor čitave države na izborne jedinice, su svugdje građani jednaki, imaju jednako pravo glasa. Međutim, ja mislim da bismo trebali razmisliti o tome da u perspektivi uzmemo u obzir, dakle, teritorijalnu podjelu na općine ili neke druge lokalne jedinice i gradove i županije, odnosno regije, ja se nadam da ćemo uvesti regije, i da onda tu podjelu iskoristimo i za izbore, i za organizaciju izbora, jer bismo time postigli s jedne strane, dakle, ovu izbornu
infrastrukturu koja je nesumnjivo potrebna, dakle izborne jedinice, a s druge strane bismo unijeli u politički sustav i nešto tog predstavništva regija, odnosno zastupanje interesa pojedinih dijelova zemlje u parlamentu, što je, mislim, potrebno. Prema vama, koliko bi izbornih jedinica moglo biti onda u Hrvatskoj? Za sad ih imamo 10. Sad imamo 10 izbornih jedinica. Dakle, ja se zalažem da se Hrvatska podijeli na 5 regija. To bi bile naše prirodne i povijesne cjeline, dakle Primorje sa Istrom, Dalmacija, Središnja Hrvatska, isključujući Zagreb koji bi se morao odvojiti, i Slavonija. Dakle, one ne bi mogle biti sasvim izjednačene u broju stanovnika, ali nešto što je nesumnjivo potrebno učiniti je... Ali ne bi bilo tolikih odstupanja do po 100.000 birača u jednoj pa ili drugoj jedinici? Moglo bi biti, ali u tom slučaju bi trebalo intervenirati na jedan sasvim drugi način. Dakle, mi sada u ovih 10 izbornih jedinica biramo u svakoj jedinici jednak broj zastupnika. Što nije neka pretpostavka koja bi se morali zauvijek držati. Dakle, nije problem ako nam regije imaju različiti broj stanovnika, odnosno birača, nego bismo trebali odrediti prema broju birača broj zastupnika mandata, koji će se iz te regije birati. I time bismo postigli tu pravednost u raspodjeli mandata, odnosno, dakle, ono načelo da se glas građanina iz svakog dijela zemlje računa kao jednako težak u izboru zastupnika. To je zapravo, vladajući još nisu izišli sa svojim prijedlogom novih izbornih jedinica. Vi ste, ako se ne varam, na tragu onda profesora Koprića. Vi također predlažete 5 izbornih jedinica, odnosno 6 sa gradom Zagrebom. Zapravo, grad Zagreb je jedini u Europi, jedina metropola koja je podijeljena na više izbornih jedinica. Tako je, prije toga je bio i Beograd za vrijeme Miloševića, međutim oni se povećali. Ja samo konstatiram činjenice, ništa više. Dakle, naš prijedlog koji će sutra biti službeno upućen u proceduru Hrvatskom saboru ide za time da bi Hrvatska imala 6 izbornih jedinica, Zagreb jedna izborna jedinica i ostali dio Hrvatske podijeljen u 5, što je veoma blizu mišljenju profesora. Također se slažemo da jednakost trebaju imati građani, a ne izborne jedinice, da je nemoguće postići pravilo da sve izborne jedinice imaju isti ili približno isti broj birača, i zato trebamo ići na model da se u svakoj izbornoj jedinici bira različiti broj zastupnika, ali da potrebni broj glasova ili birača za jedan mandat ne smije imati veća odstupanja, i mi smo uspjeli ovih 6 izbornih jedinica napraviti tako da je, jer u prosjeku prema 4.080.000 birača za jedan mandat treba 29.187 birača, tako da bi naš prijedlog sadržava pristup da se broj zastupnika koji bi se u pojedinoj izbornoj jedinici računao prema broju birača, on bi se kretao od 20 do 25. I time bi postigli najveću važnost da su birači građani jednaki, jer je potrebno isti broj glasova ili jednaki broj glasova za jedan mandat. Onda za svaki zastupnik za sebe ima jednak broj birača. Tako je. Tako, jedno pitanje koje se još otvara u ovom slučaju jeste, prema Ustavu svi zakoni vezani uz izbore trebaju biti doneseni najmanje godinu dana prije izbora. Odnosi li se to, profesore, i na zakon o izbornim jedinicama? Pa nesumnjivo, on je važna pretpostavka za održavanje izbora, odnosno za uopće postavljanje aktera političkih u toj izbornoj bitci. I s te strane ne bi se smjelo dopustiti da se sa ovim zakonom previše kasni. U najmanju ruku mi bismo morali imati vrlo brzo političku odluku da li će se ostati kod dosadašnjeg broja izbornih jedinica uz eventualno male korekcije koje je naložio i Ustavni sud da se učine prema promijenjenom broju birača, ili će se ipak ići u nešto ozbiljnije promjene. Ako bi se, pogotovo ako bi se išlo u te ozbiljnije promjene, onda bi se mijenjala čitava ta izborna arena. Dakle, sasvim drugačije bi izgledala bitka u 5 jedinica nego li u 10, i onda naravno da bi trebalo poštivati ovaj rok od najmanje godinu dana za promjene u izbornom sustavu. Dakle, izbori moraju biti održani najkasnije do 11. ožujka 2012. Da. 12. ali 11. ožujak je zadnji dan promjene zakona. Promjene zakona, da.
Ako dozvolite samo jednu rečenicu, za pravovaljanost, legitimnost i ispravnost izbora, ovo su užasno važna pitanja, ali po meni isto tako je i popisi birača. Pitanje od kojeg ne smijemo bježati, a da bi sredili popise birača bez zakona o prebivalištu, novog zakona o prebivalištu, to naprosto nije moguće. I užasna je činjenica da je Sabor do sad imao dva pokušaja donošenja novog zakona. Jedan put u prošlom mandatu, jedan put u ovom mandatu, da je prvo čitanje prošlo i vlada u drugo čitanje zakon nije poslala, a po poslovniku nakon 6 mjeseci smatra se, ako nije vraćen u drugo čitanje, da je povučen iz procedure. U jednom i drugom slučaju povlačenje tog zakona bila je posljedica odnosa unutar vladajuće koalicije i političke trgovine, prvenstveno tu mislim SDSS-a i kolege Pupovca, i mislim da približavanje u izbornu godinu nakon ustavnog roka bez osnova, zakonske osnove za sređivanje popisa birača je neozbiljni pristup bilo koje vlasti pa i ove. Vjerujete li ovoga, vladajući još nemaju nikak, bar nisu izišli sa nekim novim predlogom izbornih jedinica, hoće li se to uspjeti u evo, narednih mjesec i pola? Ja sam uvjeren da u HDZ-u već imaju pripremljene korekcije izbornih jedinica, ne znam kako drugačije to nazvati, sukladno zakonu i odluci Ustavnog suda, i da će to Hrvatski sabor na njihov predlog u ubrzanom postupku donijeti. Hoće li ostati oni možda na tragu, znate li, na ovih 6 izbornih jedinica ili... Pa... Već je vjerojatnost da će ostati ovih 10, jel? To je logika situacije. Sad je naime ostalo dovoljno malo vremena da to vrijeme upućuje da morate tu cijelu proceduru što više sabi, dakle uputiti te korekcije, dakle izmjene zakona o izbornim jedinicama u hitnu proceduru, i onda se naravno ne mogu raditi ovako ozbiljnije rekonstrukcije u toj infrastrukturi. Mora se jednostavno prići... Znamo da će ostati 10 izbornih jedinica. Pa ja mislim da će ostati 10 izbornih jedinica kao što je bilo i do sada. Ali, onda nismo... Ali trebalo bi otvoriti ovu raspravu, jel? Možda je ovo sada pogodni trenutak prije ovih izbora otvoriti već raspravu o izbornim jedinicama za one izbore koji će uslijediti nakon toga. Jel, tako se radi u ozbiljnim državama. Evo, ja se nadam da ćemo mi slijediti ozbiljne države. Gospodo, hvala vam lijepa na gostovanju naše emisije. Hvala vam.